mislio sam da neću biti uzbuđen, jer jednostavno višegodišnji rad na ovom projektu nas je doveo u takvu fazu rutine da se prolazili smo kroz razne scile i harite i birokratske, ali i one građevinske, zašto to ne reći, mi smo već ozbiljno krenuli i građevinski projekat i mi ćemo sad nakon ovoga izlaganja Ljubić samo mjesto gradnje putničkog terminala, ali da kako da ipak jesam uzbuđen i da mi je postalo vruće i prve kapi znanja su tu, a još puno će ih biti proliveno. Ja se nadam da ovaj ambiciozni rok koji je postavljen za gradnje putničkog terminala, a to je da bude do konca 2016. godine, odnosno do listopada 2016. godine je ostvario. Mi smo jutros na zadnjem koordinacijskom sastanku prije dolaska ovdje, osobno sam i upitan od strane, se to kaže, visokog dužnosnika vlade, a nije riječ o ministru, nije riječ o našem ministru, koji je pitao da li je moguće i hoće li to stvarno biti završeno do tada. Sad bi možda bilo najpametnije pitati gospodina Emila, gospodina Marka, gospodina Draga, je li to moguće, ali po njihovoj odlučnosti kako su pristupili i današnjem potpisivanju i u ono nekoliko riječi koju smo izmijenili prije same ove ceremonije, mi smo čvrsto uvjereni da oni zaista mogu ovaj zadatak izvesti na najbolji mogući način i da mi ostvarimo svoj cilj i dobijemo funkcionalnu zgradu putničkog terminala spremnu za sezonu 2017. godine.